tražite hrvatske znanstvene i stručne časopise. Lako ćete ih pronaći na jednom mjestu, portalu Hrčak. Hrčak sadržava veliku bazu znanja hrvatskih znanstvenika koje je dostupno svima koji usmjere svoje web preglednike na adresu hrcak.srce.hr. U preko 50.000 članaka koji se nalaze u Hrčkovoj bazi sigurno postoji mnoštvo odgovora koji mogu biti korisni i onima izvan znanstvene zajednice. Poljoprivrednik koji recimo donosi odluku o gnojidbi svojih vinograda ili rezidbi masline ovdje također može naći koristan sadržaj. Inicijativa za Hrčka koja je potekla iz Hrvatskog informacijskog i dokumentacijskog društva je zapravo polazila od pretpostavke da dio časopisa uopće nije prisutan na internetu, dakle da im treba ponuditi alat koji će im na jednostavan način omogućiti da publiciraju i na internetu novom mediju putem kojeg će onda časopis biti vidljiviji, dostupniji. Portal je namijenjen uredništvima časopisa koji putem ovog portala mogu objavljivati članke, povećavati vidljivost svojih projekata na principima otvorenog načela. Uz bibliografske podatke, većina časopisa na Hrčku nudi kompletan sadržaj objavljenih brojeva. Osim dakle što je to alat koji vam omogućuje da budete prisutni na internetu, jedna točka je bitno vidljivija od individualnih web stranica pojedinih časopisa i onda po načelu zajedno smo jači na neki način, omogućuje bolju vidljivost svim časopisima. Na taj način Hrčak funkcionira i kao promotor rezultata rada hrvatske znanosti, odnosno onog što je objavljeno u hrvatskoj znanstvenoj i stručnoj publicistici. Od 2005. godine Hrčak je prikupio preko 200 znanstvenih i stručnih časopisa koji obuhvaćaju sva područja znanstvenih djelatnosti u Hrvatskoj koja su obuhvaćena publicistikom. Ukupan broj sveščića koji se mogu pretraživati prelazi brojku 4000. Prošle godine je ostvareni promet bio približno 4 terabajta sa negdje oko 3 miliona i 800.000 individualnih posjeta. Mi imamo nekakvih 3000 regularnih korisnika koji su pretplaćeni na obavijesti od Hrčka, dakle oni koji primaju obavijesti kad god se u Hrčku objavi neki časopis. Osim što objavljuje novi sadržaj, Hrčak je postepeno pretvoren i u arhiv. Pojedini časopisi ovdje su prenijeli sve svoje brojeve od kojih neki sežu u 19. stoljeće. Najstariji sveščić objavljen je iz 1879. ili recimo Bogoslovna smotra od 1910. Dakle, doista ima u Hrčku i stvari za koje biste se jako morali potruditi da ih pronađete uopće negdje, a ovdje su dostupne.